Znate li koliko je pitanja Isus postavio u Evanđelju? 303. Prvo pitanje, Isusove prve riječi zapisane u Svetom pismu, znate li koje su? Što tražite? Što tražite? Čovjek svaki traga za Bogom. Svaki čovjek svjestan ili nesvjestan traga za Bogom. I one grijehe koje radim, u poroke koje upadam, sve vam je to duboka čežnja ljudskog srca da bude ispunjeno, da Boga nađe, da Boga susretne. Zato kaže Sveti Franjo Saleški, onaj ko susretne ljubav Božju u svom srcu, svi ti grijeci frcaju iz njega, nestaju, padaju. Nećete više na pamet pasti, psovati, nećete više na pamet pasti, kockati, bludničiti, ne znam ja što. Ako te Duh Božji zahvati, imat ćeš napasti, ali ćeš se boriti do krvi protiv njih. Ako te ljubav Božja zahvati. Prvo je pitanje Isusovo, što tražite? A zadnje riječi Isusove, znate koje su? Kako, Gospođo? Ljubiš li me? Ljubiš li me? Potraga za Bogom, to što sam tu, treba se pretvoriti u ljubav. Bože, došao sam tu jer te ljubim. Od potrage ka ljubavlju. To Bog želi sa svima nama.